Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Udruga osoba s intelektualnim teškoćama REGOČ pri kraju je još jednog evropskog projekta. Ovoga puta kroz protekli godinu dana učili su pojmove vezane za društveno poduzeće, kako proizvoditi uporabne i ukrasne predmete, te niz drugih stvari potrebnih za uspješan poduzetnički pothvat. Projektom pod nazivom I ja radim i doprinosim vrijedan je gotovo 640.000 kuna i financiran je iz Europskog socijalnog fonda. Sva znanja i iskustva, poručuju iz REGOČ-a, nastavit će primjenjivati i kad završi službena provedba projekta. Drago nam je da smo uspjeli naučiti neke nove stvari o socijalnom poduzetništvu, da smo uspjeli vidjeti kako i drugi provode socijalno poduzetništvo i da smo evo dobro odlučili da ćemo krenuti u tom pravcu da bismo osigurali nekakav kontinuitet u radu i da evo mi imamo nekakav novac koji možemo obrtati i ulagati u našu udrugu koja se onda može dobro razvijati. A nastavlja se provedba projekta edukacije i osvješćivanje građana o kvaliteti zraka u Slavonskom Brodu, kojega provodi Brodsko-posavska županija u partnerstvu sa Zavodom za javno zdravstvo, gradom Slavonskim Brodom i javnom ustanovom Centar za razvoj županije. O stanju kvalitete zraka u prošloj godini te o daljnjim aktivnostima na provedbi ovog projekta danas su na okruglom stolu u županijskoj vijećnici raspravljali predstavnici projektnih partnera i građanskih inicijativa. Što se tiče projekta edukacija i obavješćivanje građana o kvaliteti zraka u Slavonskom Brodu, imao je jedan malo duži period zastoja. Ponovno smo aktivirali aktivnosti jer zapravo projekt je usmjeren ka informiranju građana o kvaliteti zraka i onom kako se ponašati, što činiti da preveniramo sve loše utjecaje koji takav onečišćeni zrak zapravo ima na čovjeka, na pojedinca, na građanina. Projekt i je koncipiran tako da se informiraju građani. Zašto je došlo do zastoja? Da bi projekt išao svojim tijekom, trebaju svi partneri biti zainteresirani za provođenje projekta. Nažalost, jedan od partnera nije bio zainteresiran i da sav teret projekta ne bi pao na proračun Brodsko-posavske županije, malo smo pričekali, usuglasili smo stavove i zajedno krećemo u daljnju realizaciju. Policija je tijekom proteklog tjedna i vikenda nastavila s pojačanim nadzorom prometa, a u kojem je evidentirano više od 400 prekršaja, od čega se najveći broj odnosio na nepropisne brzine. 31-godišnjak je kroz Rastušje vozio čak 120 km na sat, dok je državljanin Bosne i Hercegovine na autocesti kod Slavonskog Broda jurio 200 km na sat. A još su tu i prekršaji poput nekorištenja zaštitnog pojasa i vožnje u alkoholiziranom stanju, razlozi zbog čega se događa najveći broj prometnih nesreća. U tjednu iza nas dogodilo ih je ukupno 18. Ja sam izdvojila prometnu nesreću koja se dogodila u Slavonskom Brodu u petak oko 10:35. Dakle, pa bih ponovila onu kaciga glavu čuva. Dakle, prometna nesreća se dogodila na raskrižju Bakačeve i prilazne ceste naselju Kralja Tomislava. Došlo je do pada mopeda vozača, 35-godišnjeg vozača i 26-godišnje putnice na kolnik. Radi se o nepropisnoj brzini. Dakle, vozač je ušao u zavoj, izgubio je nadzor nad upravljačem i pali su na kolnik. Srećom, putnica nije ozlijeđena, dok je vozač, nažalost, ozlijeđen. Prevezen je na ukazivanje liječničke pomoći i zadržan u bolnici u Slavonskom Brodu. Srećom, nisu ozljede opasne, dakle, riječ je o teškim tjelesnim ozljedama. U sklopu proslave Dana grada, sportska rekreativna udruga Živim sport organizirala je prvi međunarodni turnir u odbojci za žene i muškarce. Cijelo natjecanje održalo se u novoj dvorani područne osnovne škole Hugo Badališ na Elasu, u kojoj je ukupno u obje kategorije odigrano 7 utakmica. Na kraju su u ženskoj konkurenciji najviše pokazale Osječanke, a u muškoj Oraši. Kod žena su uz domaćina nastupile goše iz Velike i Osijeka, te su igrala Liga sustav svatko sa svakim, a tu su Osječanke s 2-0 po setovima bile bolje od Brođanki i Veličanki.
U muškom dijelu natjecanja bile su 4 ekipe, a uz Brođane i Osječane tu su bili gosti iz susjedne Bosne i Hercegovine, iz Odžaka i Oraše. U finalu je Oraš iz 2-1 u setovima svladala Osijek, dok je za treće mjesto sportska rekreativna udruga Živim Sport 2-0 bila bolja od Odžaka. Imamo kružne turnire tijekom naše godine, tako je. Znači, u prvom mjesecu je turnir u Osijeku, gdje normalno smo nazočni, u 9. mjesecu turnir u Odžaku i turnir u Orašju u 10. mjesecu. I onda kružno, evo sad, normalno da je došao je na nas. Ali bez obzira na naše druženje, mi smo to htjeli podići na jednu malo višu razinu, pogotovo što je sada su dani grada i apsolutno neko druženje zajedno i sa djevojkama. Do kraja dana prevladavat će promjenjivo oblačno vrijeme uz povremenu kišu i pljuskove s grmljavinom. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 21 i 26 Celzijevi stupnja. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.